Ja sam počela ovaj kanal prije tačno 2,5 mjeseca, kada sam napravila svoj prvi govorni video. Danas sam pogledala i vidjela sam da ima preko 2,3 milijuna pregleda. Tada je to bio jedan običan dan kada sam rekla sebi kako možeš živjeti u doba društvenih medija, a da nikad ne pokušaš. Zamisli da umreš, a da nisi učinila nešto što je sada trend. Kao da ti neko da Ferrari, a ti se bojiš brzine. Odlučila sam da probam. Dobila sam poruku prije par dana od prijateljice i moje pratiteljice koja mi je poslala sliku iz Zadra. Ona i njena sestra zamijenile su šećer sa hurmama. U tom trenutku sve sumnje koje sam imala u vezi s onim što radim su nestale. Ako jedna osoba cijeni ono što radim, to je za mene dovoljno. Ja nisam mogla danas odoljeti smokvari, ali ubuduće samo hurme. Ćao!